Želite vidjeti top 10 najboljih osobnih pasa čuvara na svijetu? Neke pasmine pasa imaju izraženiji prirodni instinkt da brane obitelj, kuću i voljene. Ipak, postoji više vrsta pasa čuvara. Prvo, osobni psi čuvari služe za osobnu zaštitu. Drugo, psi stražari služe za stražarenje ili patruliranje, odnosno teritorijalnu zaštitu imovine, dvorišta i kuća. Treće, oprezni psi čuvari su uvijek budni, konstantno na oprezu, drže na oku sve što se oko njega događa, dojavljuju prijetnju, ali se s njome morate nositi vi. Četvrto, psi čuvari stada će budno pratiti svoje stado te spriječiti uljeze poput drugih životinja da naude njihovom stadu. I peto, napadački psi imaju osim zaštitničke uloge i ulogu da prepoznaju metu te da je zadrže ili napadnu. U nastavku videa slijedi lista top 10 najboljih osobnih pasa čuvara na svijetu. Na 10. mjestu nalazi se pasmina Akita. Akita je izuzetno zaštitnički nastrojena pasmina pasa iz Japana. Oni su poslušni, dobri i odani članovima obitelji, ali uvijek oprezni kada vide strance. Akita psi su zaštitnički nastrojeni, poslušni, osjetljivi, oprezni, neovisni, mirni i odani. Ovi psi su u svjetskoj kulturi simbol za vjernost, stvaraju jaku vezu s vlasnikom, slijede ga i štite. Akite jednostavno imaju u svojoj prirodi da štite svoj dom i obitelj. Na 9. mjestu nalazi se pasmina Cane Corso pas. Cane Corso je izuzetno popularan i poznat talijanski pas čuvar. Radi se o velikom, snažnom i atletskom psu koji su se u prošlosti koristili za lov, te u vrijeme Rimskog carstva kao osobni psi čuvari. Ovi psi laju kada im je dosadno, laju na dolazak stranaca, te nikako ne vole biti nezaposleni. Cane Corso psi su oprezni, zaštitnički nastrojeni, stabilni, mirni i tihi. Dakle, ovim psima nije potrebna obuka da bi bili čuvari kuće i obitelji. Također, oni su dobri i nježni prema svim članovima obitelji. Na 8. mjestu liste nalazi se pasmina Nizozemski ovčar. Nizozemski ovčari su poznati kao fleksibilna pasmina pasa koju je moguće dresirati i obučiti za razne zadatke. Uz visoku motiviranost i inteligenciju ove pse karakterizira ekstremna zaštitnička nastrojenost. Uz obuku oni mogu postati odlični osobni čuvari koji će pratiti sve što se događa i pravilno reagirati. Nizozemski ovčari su ljubazni, odani, poslušni, oprezni, pouzdani i inteligentni. Uz sve dobre karakteristike za čuvanje, nizozemske ovčare karakterizira i prijateljska nastrojenost prema svim članovima obitelji, prijateljima i drugim životinjama. Popularni su policijski psi koji se koriste u službi na raznim zadacima. Na 7. mjestu liste nalazi se pasmina njemački bokser. Njemački bokser pas ima zaštitničku narav, uvijek je na oprezu i u svakom trenutku je svjestan što se oko njega događa. Jako se vežu za vlasnike i reagirat će instinktivno da obrane vlasnika. Sve ove karakteristike čine ga odličnim izborom za osobnog psa čuvara. U Prvom i Drugom svjetskom ratu koristili su se kao psi za čuvanje i patroliranje. Njemački bokser psi su neustrašivi, odani, veseli, energični, inteligentni, samouvjereni, hrabri i mirni. Oni su neustrašivi kada je u pitanju zaštita vlasnika. Može ih se obučiti da budu odlični čuvari za policijske svrhe. Njemačke boksere koriste policijski službenici u uobičajenom policijskom poslu. Na 6. mjestu liste nalazi se belgijski malinoa. Belgijski malinoa je nadaleko poznati pas po izuzetnim karakteristikama za široki spektar primjene. Kao policijske pse moguće ih obučiti za zadaće poput napada na osumnjičene osobe te zadržavanje, traganje i pronalaženje osoba, patroliranja i čuvanja osjetljivih područja, detekciju narkotika i eksplozivnih naprava. Belgijski ovčari posjeduju izuzetnu koncentraciju, izdržljivost, brzu reakciju te potpunu predanost poslu. Belgijski malinoa psi su oprezni, marljivi, samopouzdani, prijateljski, aktivni i zaštitnički nastrojeni. Uz sve ove karakteristike možemo reći da su belgijski malinoa psi odlični čuvari. Na 5. mjestu liste nalazi se pasmina veliki šnaucer. Ponosni i jaki pas veliki šnaucer je radni pas koji je izuzetno tih i predan zadatku. Također izuzetno su odani vlasnicima i mogu biti odlični čuvari obitelji. Veliki šnaucer psi su ljubazni, odani, predani zadatku, inteligentni, moćni i dominantni. Njihove karakteristike su u novije vrijeme prepoznate i danas se koriste i kao policijski psi. Na 4. mjestu liste nalazi se pasmina Bull Mastiff. Bull Mastiff je pasmina pasa koja slovi za neustrašivog obiteljskog čuvara.
Dok su prema prijetnjama neustrašivi i zaštitnički, prema obitelji su nježni i jako dobri. Bull Mastiffi su pouzdani, odani, predani, oprezni, snažni, nježni, zaštitnički nastrojeni, mirni i hrabri. Njihov moćan izgled i neustrašiv karakter je dobar znak uljezima da se klone. Ova pasmina može biti neprijateljski raspoložena, posebno prema drugim životinjama, tako da se svakako savjetuje rana socijalizacija. Sada su jedne top 3 najboljih osobnih pasa čuvara na svijetu, spremni! Na trećem mjestu liste najboljih osobnih pasa čuvara na svijetu nalazi se pasmina Njemački ovčar. Kada pričamo o čuvarima i zaštiti, nemoguće je ne navesti pasminu Njemački ovčar. Iako su u prošlosti uzgajani za zaštitu stoke, njihove karakteristike su impresivne i fleksibilne. Zbog poslušnosti, odanosti, predanosti i inteligencije dobili su razne zadatke. Jedan od zadataka je i obrana vlasnika i obitelji koju će oni uvijek izvršiti predano i odano. Karakteristike njemačkih ovčara su odanost, opreznost, radišnost, poslušnost, samouvjerenost, hrabrost i visoka inteligencija. Dakle, u potpunosti su odani, inteligentni i uvijek na oprezu, tako da će pravovremeno i pametno reagirati na svaku prijetnju. Kada je u pitanju zaštita obitelji, njemački ovčari bi bili na prvom mjestu, ali kada je u pitanju osobna zaštita, tada postoje još dvije pasmine koje mogu parirati. Na drugom mjestu liste najboljih osobnih pasa čuvara na svijetu nalazi se pasmina Doberman. Doberman je pasmina koja je u prošlosti uzgajana s ciljem osobne zaštite. Njihova snaga, veličina i odlične čuvarske karakteristike čine ih superiornima osobnim psima čuvarima. Dobermani su neustrašivi, odani, poslušni, energični, inteligentni, oprezni i samouvjereni. Kada je u pitanju obrana vlasnika, imaju odlične osobine poput suzdržanosti, odanosti, inteligencije i neustrašivosti. Oni su vjerni, predani zadatku i daće sve od sebe da zaštite vlasnika. Koriste se kao osobni psi čuvari, policijski psi i ratni psi. Slijedi najbolja pasmina za osobnog psa čuvara na svijetu. Najbolji osobni psi čuvari na svijetu su psi pasmine Rottweiler. Kada je u pitanju zaštita vlasnika, tada Rottweileri ispunjavaju svaki zahtjev koji se pred njih postavi. Riječ je o snažnim, odanim i izuzetno inteligentnim psima. Rottweilera je gotovo nemoguće potkupiti jer obožavaju svojeg vlasnika i neustrašivo ga štiti bez obzira na veličinu i snagu prijetnje. Rottweileri su mirni, neustrašivi, poslušni, dobročudni, oprezni, samopouzdani, samouvjereni, smireni i hrabri. Ako tražite neustrašivog i moćnog osobnog čuvara koji će biti u mogućnosti suprotstaviti se svakome, tada je Rottweiler svakako dobar izbor za vas. Dakle, pasmine pasa s prirodno urođenim instinktom za zaštitu voljenih i obitelji su najčešće prvi izbor za osobnu zaštitu. Oni imaju najbolje predispozicije, a uz pomoć kvalitetne obuke postaće odlični psi čuvari koji se mogu koristiti u službama kao zaštitarski i policijski psi. Ako znate za još neke pasmine koje sam izostavio u videu, a mogli bi se koristiti kao osobni psi čuvari, svakako vas pozivam da ih podijelite sa svim ljubiteljima životinja kao komentar u opisu. Također, svi savjeti su dobrodošli. Želite li vidjeti više? U opisu sam pripremio za vas linkove na top 10 najobojitijih, najagresivnijih, najopasnijih, najljepših, najpametnijih, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više. Ako vam je video bio koristan i dobar, kliknite like i pretplatite se kako ne biste propustili nove u budućnosti. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!